podsjetnik na rođendansku čestitku kojom TV Nova danas slavi 28. rođendan. Na današnji dan, 26. travnja 1996. godine, TV Nova bila je prva lokalna televizija u Hrvatskoj koja je legalno počela s emitiranjem programa. Ovim putem zahvaljujemo našim osnivačima, oglašivačima, partnerima i našim djelatnicima te vama, dragi gledatelji, koji nas svih ovih godina pratite. S vama ćemo kroz naš program biti i idućih 28 godina.